Prošlo je 2 godine ili ti polovica mandata aktualnog pulskog gradonačelnika koji se na toj poziciji zapravo nalazi još od 2006. godine. Tada je naime preuzeo dužnost gradonačelnika od Valtera Drandića i potom je 3 puta glatko dobivao izbore, odnosno bivao neposredno biran za prvog čovjeka najvećeg istarskog grada. U međuvremenu je Boris Miletić postao i predsjednik vladajuće stranke u Istri, pa se već tada počelo govoriti da bi se upravo on trebao kandidirati za istarskog župana, budući da je dotadašnji župan i predsjednik IDS-a Ivan Jakovčić svoju ambiciju bio usmjerio ka Europskom parlamentu. Međutim, odlučeno je drukčije, te stranka kandidira 2013. Valtera Flega za istarskog župana, što on i postaje te godine, kao i na posljednjim lokalnim izborima 2017. Sada, kada je Flego izabran u Europski parlament, a njegov zamjenik Fabrizio Radin do idućih lokalnih izbora obnaša dužnost istarskog župana, ponovno se aktualizirala priča da bi se Miletić za 2 godine mogao kandidirati za istarskog župana. E pa, hoće li to učiniti ili ne, pitali smo sinoć u emisiji Zapadna strana samog Borisa Miletića. Kao i ovi svi prethodni mandati, dakle, uvijek je bila ta tema što dalje. Ja sam apsolutno, dakle, fokusiran na obaveze koje mi ovaj poziv daje, jer velika je čast biti na čelu najvećeg istarskog grada, a s druge strane velika odgovornost. Mislim da kraj mandata bit će to već 15 godina punih na čelu grada Pule i logično je da čovjek razmišlja, ali što će biti AD1, ja tu odluku još nisam donio, dakle o tome treba definitivno najprije odlučiti i o tome će odlučiti ko će biti kandidat sigurno tijela stranke, kako za načelnike općina, tako i za gradonačelnike gradova i u konačnici za kandidata za župana. Dakle, to će prije svega donijeti stranačka tijela. Meni je drago da sam u ovih 13 godina na čelu Pule ipak doprinio da se Pula mijenja na bolje, da se Pula gradi, da se Pula razvija, a što će biti za 2 godine kada jesu lokalni i regionalni izbori, potom doće vrijeme da o tome odlučimo i da obavijestimo javnost apsolutno na vrijeme.